Hrvatska malonogometna A reprezentacija na noge je doputovala MNK Otočcu u čast 10-godišnjice osnutka toga kluba koji se inače natječe u drugoj Hrvatskoj malonogometnoj ligi Sjever. Prijateljskom utakmicom ujedno su otvorili 9. turnir Mario Cvitković Maka, posvećen tragično preminulom suigraču domaćina, stradalome u prometnoj nesreći kada su živote izgubila još dvojica njegovih prijatelja i ljubitelja malog nogometa. Od tada do danas u tome gradiću usred Gatske doline igralo je preko 150 ekipa iz Hrvatske i šire, ali naša ponajbolja vrsta svojim je gostovanjem izazvala nezapamćen interes. Pred prepunom tribinom lokalne sportske dvorane i navijačima iz cijele Ličko-senjske županije, izabrana vrsta Hrvatske nastupila je u jakom sastavu, iz kojega su izostali nacionalovi Novak i Jelovčić, Cvjetković iz Skvera, Marinović iz El Pozo Mursije i Grbić iz Uspinjače. Razlika u kvaliteti momčadi osjetila se od prvog trenutka, pa se tako početni dio susreta odigravao isključivo pred vratima domaćih. Urodilo je to prvim pogotkom iz okreta Luke Perića u 6. minuti susreta za inicijalno vodstvo reprezentacije, koje je 2 minute kasnije sa sredine terena povisio Matej Horvat. U 17. iz brze akcije zabija Saša Babić, pa još jednom nakon 3 minute. Minutu prije kraja prvog poluvremena, a ona su u ovoj prijateljskoj utakmici trajala 2 puta po 25 minuta, Postružin dodaje loptu Periću, koji ju je izbliza ugurao u okvir za 0-5 i s tim rezultatom odlazi se na odmor. U nastavku domaćini pokušavaju parirati, no ponovo čak 2 puta pogađa Luka Perić u 33. pa onda 10 minuta poslije. Mladi igrač nacionala s 4 zgoditka najbolji je igrač ove utakmice. Počasni pogodak za Otočac dao je Luka Babić u 44. minuti i s tih 1-7 završava ovaj ogled. S obzirom da nije bilo rezultatskog imperativa, utakmica je prošla u fair playu na zadovoljstvo prve i za sad jedine nogometne sutkinje u Ličko-senjskoj županiji Romane Cindrić. Utakmica je prošla u miru, sve je prošlo kako je potrebno. Bilo je par akumuliranih, jedan žuti karton i nadam se da ćemo ponoviti još koju utakmicu sa hrvatskom reprezentacijom. A riječi hvale za svoje malo nogometaše nije štedio izbornik naše A reprezentacije, Mato Stanković, koji je direktno iz Otočca s njima otputovao u Nizozemsku, gdje 5. i 6. prosinca igraju još 2 prijateljske utakmice. Pokazana forma u Rotterdamu će im dobro doći. Moram reći da danas rezultat nije bio u prvom planu. Bitno je da smo mi došli tu, veličali smo 10-godišnjicu kluba. S druge strane, populariziramo futsal u malim sredinama, jer to je sport malih sredina, a sam rezultat kao rezultat na kraju, no, naravno, razlika kvaliteti je velika, tako da u principu to je bilo realno očekivati. Slijede 2 prijateljske utakmice za Nizozemsku, kakva će tamo biti taktika? Pa gledajte, Nizozemcu, momčad koja je u drugoj jakosnoj skupini, mi se pripremamo za kvalifikacije za Europsko prvenstvo i naravno, evo, imali smo prije mjesec dana 2 jako uspješne utakmice u Mađarskoj, no nas očekuje i ja očekujem da ćemo napraviti dobar rezultat. Međutim, oni su prije mjesec dana u Srbiji, koja je 4. u Europi, igrali su 2-2, 3-2, tako da to neće biti jednostavno. A mi ovdje u ovom rosteru igrača imamo nekoliko novih igrača koji tu nisu bili, tako da nam je prvenstveno u ovom prvom dijelu priprema za kvalifikacije, nam je da probamo što više igrača, da vidimo imamo li što od njih, da proširimo taj roster koji nam već 5-6 godina vuče sve ovo zajedno. Prelijepo je bilo igrati pred ovakvim tribinama, stvarno se napunilo i ambijent i sve je bilo lijepo. Igrači su dobri, vidi se potencijal imaju i u daljni dobar napredak, bit će misliti dobro se. Osjećam se presretno, jedno novo iskustvo i nadam se da ćemo opet imati priliku igrati s njima. Našoj reprezentaciji dati zgoditak nije mala stvar. Pa evo, sad sam prije ove utakmice imao još jednu utakmicu, tako da sam bio zagrijan od toga i imao sam malo sreće, našao sam se na pravom mjestu i to je to. Hoće li se ovo u Otočcu večeras osobito proslaviti? Pa nego šta, uvijek. Pobjeda velikog nogometa i gol na malome protiv reprezentacije se uvijek slavi. Vama je iznena čast što nam je bio gost reprezentacija i mogu ja sam ponosan svoje dečke. Kako biste proanalizirali utakmicu? Pa što se tiče same utakmice, znači gostovanje reprezentacija, što znači najbolji igrači malog nogometa,
Mi smo trenutno u stanci, nismo u treningu, dečki su po turnirima, tako da stvaramo neku novu ekipu za sljedeću polusezonu i možemo reći da nismo još uigrani, ali velim, još ponovno jedan put, zadovoljni smo s večerašnjim igrom.